Dobrodošli u novo izdanje emisije Iz srca Europe. Iz otvorenog studija u Europskom parlamentu u Strasburu danas razgovaramo o temama i zbivanjima tijekom plenarne sjednice u Strasburu. Razgovarat ćemo o obilježavanju Međunarodnog dana žena u Europskom parlamentu. Zatim ćemo razgovarati o usvojenom izvješću o Azerbajdžanu i najavi jedne konferencije u Briselu o blaženom Alojziju Stepincu. Gost današnje emisije je potpredsjednica Kluba zastupnika Europske pučke stranke i potpredsjednica Odbora za vanjske poslove u Europskom parlamentu, hrvatska eurozastupnica Željana Zovko. Dobrodošli. Hvala lijepo. Gospođo Zovko, iza nas je vrlo intenzivan plenarni tjedan u Strasburu. Možda da započnemo sa svečanim obilježavanjem Međunarodnog dana žena u Europskom parlamentu, na kojem su sudjelovale ne samo predsjednica Europske komisije Ursula von der Leyen i predsjednica Europskog parlamenta Roberta Metsola, dvije žene, jedna iz najveće, a druga iz najmanje članice, Njemačke i Malte, žene šefice dvije europskih institucija i obje iz Europske pučke stranke, već pored njih je bila prva zapovjednica Međunarodne svemirske postaje ISS iz Europe, astronautkinja Samantha Cristoforetti i Shirin Ebadi, predstavnica iranskih žena i njihove borbe za slobodu. Kakvi su vaši dojmovi sa ovogodišnjeg svečanog obilježavanja Međunarodnog dana žena u Europskom parlamentu u Strasburu i koja je vaša poruka ženama, ali i muškarcima, danas 2023. godine? Pa evo, obilježavanje ove godine bilo je dosta simbolično, posebno zato što upravo radimo izvješće i rezoluciju o osudi trovanja djevojčica u Iranu. Znači, ja sam koordinator za ove rezolucije u ime Europske pučke stranke. Mi znamo da koliko god današnje djevojčice, žene u Europskoj uniji uzimaju za normalno to što su ravnopravne. Mi imamo i našu predsjednicu i komisije i predsjednicu parlamenta i tu se više niko ne postavlja pitanje koliko žene mogu biti ravnopravne u Europskoj uniji. Uzima se zdravo za gotovo. Sa druge strane, imamo situaciju da se u Iranu djevojčice truju kako bi se odvratile od školovanja. Vidjeli smo velike prosvjede u slučaju agresivnog premlaćivanja jedne djevojke koja nije odgovarajuće nosila veo, tako da smo ovdje sa ove strane poduzeli veliku, donijeli smo znači snažne mjere i osude iranskog režima i sada imamo i hitnu rezoluciju po ovom pitanju koja će se danas izglasati. I želimo upozoriti da borba za ravnopravnost u svijetu još uvijek traje i dobitnica Nobelove nagrade, znači iranska književnica, je govorila da ne posustajemo u toj borbi, da se omogući da žene i tamo budu ravnopravne. Astronautkinja koju smo imali zadovoljstvo jučer slušati je pozvala isto na veće ulaganje u istraživanje. Mi smo nedavno bili u posjeti kao Europska pučka stranka Silikonskoj dolini. Tom prilikom smo išli u posjetu nas i vidjeli smo koliko još ta borba sada, znači strateška borba će se odvijati i u svemiru. Znači, jedna žena nam je juče i nas je upozorila na to koliko Europa treba još da ulaže u programe. Tako da je bilo interesantno, bilo je dosta zanimljivo. S jedne strane, politička borba za prava žena u trećem svijetu koja je još uvijek traje, koja je još uvijek u začecima, i s druge strane jedna izuzetno kvalificirana žena koja nam je direktno objasnila na koji način Europska unija treba ulagati u svemirske programe, jer je to borba koja će se i dalje odvijati, znači, u budućnosti. Bilo je zadovoljstvo, bilo je lijepo, znači sam taj dan žena više i nije ovdje kao dan koji se uzima neka borba za ženska prava, mi to smatramo sasvim normalno. Europski parlament je na ovoj plenarnoj sjednici usvojio i vaše izvješće o odnosima Europske unije i Azerbajdžana. Vi ste kao potpredsjednica Odbora za vanjske poslove radili na izvješću kao izvjestiteljica Europskog parlamenta, a radi se o prvom sveobuhvatnom izvješću Europskog parlamenta nakon 2018. godine. Koliko je ovo izvješće koje procjenjuje stanje odnosa između Europske unije i Azerbajdžana s obzirom na trenutnu geopolitičku nesigurnost važno u sadašnjem trenutku nestabilnosti i napetosti?
A evo, to izvješće je usvojeno skupa sa izvješćem i o Armeniji. Ja sam izvjestiteljica za Azerbejdžan, a moj kolega iz Evropske pučke stranke Andrej Kovačev je izvjestitelj za Armeniju. Mi smo paralelno radili oba izvješća kako bi postigli jedan balansirani jezik koji smo koristili i kako bi postigli jedan iskreni u biti pristup bez ikakve pristranosti u ovim slučajima. Mi znamo da Armenija i Azerbejdžan su imali teški konflikt u slučaju Nagornog Karabaha i da ta problematika i dalje traje, tako da je nažalost taj dio okupirao veći dio izvješća koji je trebao u početku biti samo izvješće jedno bilateralno zemlje o Azerbejdžanu, jer mi to izvješće nismo imali od 2018. godine. Mi znamo da je Azerbejdžan izuzetno značajan strateški partner za Evropsku uniju u ovom trenutku kada imamo veliki problem sa snabdjevanjem plinom. Putevi snabdjevanja plina, Azerbejdžan je jedan za Evropsku uniju izuzetno značajan strateški partner s kojim smo dogovorili veću opskrbu plina, ali ta opskrba neće smjeti ići na uštrb ljudskih prava, jer u zemlji koja još uvijek nema dovoljno razvijen i demokratiziran pristup i odnos prema novinarima, prema slobodi medija, prema slobodi okupljanja. Nažalost, evo, znači, za Međunarodni dan žena, tamo žene nisu mogle da organiziraju svoj marš koji je uobičajen u drugim zemljama i ima dosta tih izvješća koje upozoravaju na jedan veliki porast nasilja nad ženama, što je na što sam se osvrnula u ovom izvješću. Izvješće je dosta kritično, ali je prijateljsko i upućuje na one stvari gdje Azerbejdžan treba prilagoditi svoj pristup svim onim mjerilima kojima se procjenjuje jedna zrela demokracija, kako bi u budućnosti mogli graditi i pisati bolja izvješća, imati jedan otvoreniji dijalog i sa pripadnicima i vlasti, jer bez poštivanja prava civilnog društva, bez poštivanja, znači, uvažavanja nekih značajnih mjerila i balansiranosti u jednom demokratsko razvijenom društvu, mi ne možemo reći da je to, da oni zadovoljavaju naše standarde. Znači, ovakva izvješća nisu neko natjecanje za ljepotu, ja to uvijek kažem, nego su jedan prijateljski pregled stanja stvari u jednoj zemlji i gdje Evropa traži da se ta zemlja da se prilagodi kako bi imali, znači, razgovarali o istim standardima kada govorimo o stanju demokracije u njihovom društvu. Izvješće je prihvaćeno od velike većine zastupnika, znači preko 400 i nešto zastupnika je bilo za. Za ovo izvješće ja sam to izvješće dogovarala sa svim političkim skupinama, znači sa svojim izvjestiteljima u Sjeni, i postigli smo jedan visoki konsenzus, što mi je veliko zadovoljstvo, znači svi su ocijenili da je izvješće vrlo dobro napisano. Hvala, gospođo Zovko, toliko o vašem izvješću o Azerbejdžanu i odnosima Evropske unije i Azerbejdžana. I na kraju imamo i jednu najavu konferencije koja je već sada izazvala veliku pozornost. Kao potpredsjednica Kluba zastupnika Evropske pučke stranke 21. ožujka u Europskom parlamentu u Briselu bit ćete domaćin konferencije pod nazivom Blaženi Alojzije Stepinac, svjedočanstvo vjere, ustrajnosti i nade. Tko će sve sudjelovati, koga ste sve pozvali i koji je cilj ovog skupa, a kasnije ću vam postaviti još i pitanje jer su stigle već i prve reakcije sa najviših političkih razina nekih zemalja.
Pa da, evo, ja sam na zahtjev i na zamolbu da predstavim knjigu monsinjora Jura Batelja o nadbiskupu Stepincu. Organiziram ovu konferenciju koja će uključiti i izlaganja poznati povjesničara i gospodina Robina Harisa, gospođa Ester Gitman. Imat ćemo isto tako i uvodni govor od predstavnika nuncijature u Briselu. I to je jedan pregled i svjedočanstvo onome što se je dešavalo i što su u stvari nedoumice vezane za jedan dosta loš i jednostran pristup životu i radu i svjedočanstvu vjere pokojnog blaženog Stepinca, koji je za Hrvate svetac, mada on još to nije proglašen zvanično, od katoličke crkve, koja je jer taj proces beatifikacije je zbog kontroverznih priča koje su povodom samog čina proglašenja svecem došla sa strane pravoslavne crkve i od strane Srbije, na neki način usporile taj proces u trenutku kada je Sveta Stolica željela se približiti više pravoslavlju i više i ruskoj crkvi. Tako da u tim godinama i u tim trenucima to je na neki način smatrano kao kompliciran moment, a nije se gledalo koliko je to odjeknulo loše među Hrvatima, među katolicima i koliko je u stvari samo činjenica da svjedočanstvo vjere, nade i svetosti pokojnog blaženog Stepinca i šta on znači kao simbol među Hrvatima, katolicima i svim onima kojima je pomogao. Ja sam kroz svoj rad u Europskom parlamentu bila i potpisnica i zagovornica osuđivanja i zločina koji su svi totalitarni režimi činili, znači od fašizma, nacizma do komunizma, ali mi taj proces koji još ovdje nije završen, znači proces samog shvatanja i razumijevanja koliko su duboke rane koje je komunizam ostavio traga u zemljama poput bivše Jugoslavije i poput bivšeg Sovjetskog saveza, taj proces nije završen jer u zapadnoj Europi je dosta često idealiziran i nekada mi se čini među ekstremnom ljevicom i u stvari među ljevicom i nekim grupacijama ovdje u Europskom parlamentu da još uvijek moramo trpiti i plaćati zato što smo uništili njihov san koji je bio idealiziran. Znači, Sartre je nekada morao imati u 60. godine imao velike okršaje da prizna da je postojao gulag, ali ovdje ljevica još uvijek ne može da prizna da je Jugoslavija imala svoje zločine i da se ti zločini i ta blaćenje, uništavanje karaktera ostavili duboke posljedice u društvu i zemljama bivše Jugoslavije i laži koje su predočene. Osobno iz moje obitelji, znači ja sam znam vrlo dobro ta svjedočanstva o biskupu Čuli u Mostaru koji je bio isto tako uhićen i bio je u zatvoru radi svog neželjenja, znači se odvojiti od Svete Stolice. Mi vidimo da taj proces Kina radi prema katoličkoj crkvi, znači proces koji su radili tada bivša Jugoslavija, želeći odvojiti znači svećenstvo od Svete Stolice i uticati na izbor biskupa. I to su ti procesi koji su u tom trenutku komunistički režim je lažno optuživao i davao je, čak i izvodio i lažne svjedoke i bila su lažna svjedočanstva, ali proces rehabilitacije, znači proces raščišćavanja tog uništavanja karaktera nikad nije pokrenut niti u Europi, niti kod nas i još uvijek se širi taj jedan lažni dojam da je bilo sve idealno, međutim ljudi imaju duboke rane zbog toga što je učinjeno i zbog laži koje su nanesene.
Ali, mislim, ja sam prije svega katolik, kršćanin i vjerujem da će nas istina svi osloboditi i postiće da se taj proces pomirenja što prije završi. Spomenuli ste Srbiju. Odmah kad je najava konferencije puštena u medije, stigle su prve reakcije i Srbije i u mnogim srbijanskim medijima su se oglasili na tu najavu, pa i neki vodeći političari poput Ivice Dačića. Pa evo, znači, vidjela sam da je dao priopćenje. Ja se sjećam gospodina Dačića kada je pričao anegdotu o njegovim službama državne bezbjednosti koje su se prerušavali u fratre i radili ispovjedi po Međugorju, u početku Međugorja. Tako da ja bi to odgovorila samo na blago, nasmijala bi se na te njegove primjedbe i rekla da svak treba počistiti za svoj, ispred svojih vrata ono što je loše činjeno i ono što je, znači, ja se ne bi miješala ni u čiju crkvu, ni u čiju vjeru, ni u čiju povijest. Poštovana zastupnice, zahvaljujem na sudjelovanju u emisiji i želim puno uspjeha u radu u Europskom parlamentu na dobrobit svih naših građana. Zahvaljujem na pozornosti i interesu našim slušateljima i gledateljima. S vama danas u studiju Europskog parlamenta u Strasburu iz srca Europe bila je hrvatska eurozastupnica Željana Zovko, potpredsjednica Kluba zastupnika Europske pučke stranke i potpredsjednica Odbora za vanjske poslove u Europskom parlamentu. Ja sam Alen Legović, vidimo se i čujemo uskoro iz srca Europe. Ostanite nam vjerni i dalje, pratite nas i na kanalu YouTube, pratite Hrvatsku, pratite Europu, pratite nas iz srca Europe.